32 savjeta zakona privlačnosti za ljude koji ozbiljno traže obilje. Manifestiranje obilja može zvučati kao težak zadatak u početku, ali istina je da stvarno ne mora biti tako teško. Sjajno je ako možete čitati i razumjeti znanost koja stoji iza zakona privlačnosti, ali vi možete brzo i lako podići svoju vibraciju, a time i svoj potencijal manifestiranja, jednostavnim povezivanjima sa određenim jednostavnim savjetima koji će vam pomoći da preoblikujete svoju perspektivu. Ako želite privući više novca, ljubavi, uspjeha ili šta god za čim žudite, poslušajte ove savjete i razmišljajte o tome kako ih možete uklopiti u svoj životni stil. Prvi savjet. Malim koracima ćete doći do željene destinacije. Obavežite se da ćete svaki dan učiniti pozitivan pomak od 1% i držite se toga. Drugi savjet. Odbacite iz svog života zauvijek sumnju u sebe, krivnju i sram. Takvi osjećaji ne moraju biti dio vašeg unutrašnjeg svijeta ako im vi to ne dopustite. Treći savjet. Trudite se ostati u kontaktu sa ovim ko vi zapravo jeste, bilo kroz vođenje dnevnika, terapije ili duboke razgovore. Na taj način ćete znati šta stvarno želite manifestovati. Četvrti savjet. Znajte da ljudi koji nikada nisu griješili nisu ni puno postigli. Vaše takozvane greške su zapravo vrijedna iskustva učenja koja su vam postavljena na putu prema izobilju. Peti savjet. Nemojte pokušati manifestovati 100 stvari odjedanput. Fokusirajte se na jednu bitnu stvar i svim srcem radite na tome. Šesti savjet. Očekujte da se dogodi i dogodit će se. Sedmi savjet. Očistite svoj um. Napravite popis svojih uvjerenja i pretpostavki, a onda radite na tome da se oslobodite onih za koje više nema mjesta u vašem životu. Postoji mnogo načina pomoću kojih se možete osloboditi od njih. Pozitivne afirmacije, motivacijski citati, pozitivni ljudi, sve to može pomoći. Bez negativnih uvjerenja koje ograničavaju vašu moć, bit ćete u mogućnosti povećati svoju ličnu snagu i programirati se za obilje u svim područjima života. Osmi savjet. Svaki dan učinite barem jednu stvar koja čini da se osjećate motivisano i sretno. Deveti savjet. Oslobodite se brige o ljudima koji vas pokušavaju povući dolje. Njihove prosudbe su vezane za njihove strahove i mane, a ne vaše. Deseti savjet. Ponašajte se kao da već imate sve što želite i primijetit ćete koliko se brže stvari koje želite pojavljuju u vašem životu. 11. savjet. Uložite svu svoju emocionalnu i fizičku energiju u ono što radite. Svemir će vam za uzvrat pružiti ljubav, desetostruko vraćajući vaš entuzijazam. 12. savjet. Kada promijenite svoj stav, svijet se mijenja oko vas kako bi se uskladio s vašim očekivanjima i emocijama. 13. savjet. Pronađite pjesmu koja vam budi osjećaj povezanosti sa obiljem i slušajte je svaki dan. 14. savjet. Kada počnete sjajiti u punoj snazi svog energetskog bića, vi postajete magnet za obilje. 15. savjet. Za svaki cilj zapitajte se šta treba promijeniti tako da imam jača uvjerenja da je to moguće. Zatim djelujte kako bi napravili promjene. 16. savjet. Budite dobri prema drugima i gledajte kako se ta dobrota vraća vama. 17. savjet. Vaša sreća je pod vašom kontrolom. Razmotrite svoja postignuća, svoje blagoslove i izaberite biti sretni. 18. savjet. Koristite afirmacije koje se odnose na prošlost, sadašnjost i budućnost. Na primjer,
Znao sam se osjećati tužno i neispunjeno. Sada sam odlučio transformisati moje postojanje. Uskoro ću biti istinski sretan, inspirisan i nevjerovatan. Devetnaesti savjet. Živite svoj put ne na način na koji su vam prijatelji, partneri, saradnici ili roditelji rekli da morate. 20. savjet. Ako vas vaši ciljevi i snovi ne ispunjavaju uzbudljivim nabojom, onda nisu oni pravi. Pronađite namjere koje vam pune baterije, te radite na manifestaciji istih. 21. savjet. Budite zaigrani svaki dan i ostanite povezani s dječjim dijelom vas. Zapamtite, djeca manifestuju svoje namjere bolje od većine odraslih. 22. savjet. Svaki dan igrajte se sa svojom maštom. Koristite je za vizualizaciju, za iznenađujuće nove, bogate scenarije u kojima je obilje već vaše. 23. savjet. Ako osjećate da ste zaglavili, uzmite pauzu i nakon toga se vratite problemu. Novo rješenje često se pojavi u ovoj fazi. Ako ne znate gdje započeti, izaberite jedan od 14 izazova za 14 dana rasta na našem YouTube kanalu. Držite ga se 2 sedmice i vibrirat ćete na višoj frekvenciji koja će vas približiti vašem idealnom životu. 24. savjet. Razmislite o vašim ličnim granicama i čvrsto ih se držite kada imate posla s ljudima koji pokušavaju potkopati vašu pozitivnu energiju. 25. savjet. Odaberite sreću svako jutro kada se probudite. 26. savjet. Vi ste savršeni upravo takvi kakvi jeste. To je vaš jedinstveni karakter koji će vam omogućiti da manifestujete stvari koje su samo za vas. Prigrlite tu snagu i cijenite vrijednost koju vam daje. 27. savjet. Nije vam potrebno ničije dopuštenje da preuzmete svoju moć. 28. savjet. Za svaki izazov zapitajte se, kako mi to može pomoći? Šta me to može naučiti? 29. savjet. Nemojte pokušati koristiti zakon privlačnosti sami. Ako nemate društvo, krug ljudi koji također pokušavaju manifestovati obilje, ne brinite, gledajte videa i čitajte knjige inspirisane pojedincima i to će vam pomoći. 30. savjet. Postoji dovoljno obilja za sve. Budite velikodušni i otvorenog srca. 31. savjet. Kada se uhvatite da razmišljate negativno, promijenite razgovor, afirmirajte bolje pozitivna uvjerenja i ponavljajte sve dok ne preoblikujete svoje razmišljanje. 32. savjet. Živite život bez granica. Sve je moguće ako vjerujete da je moguće. Tekst preuzet s portala atma.hr, obrada 3. dimenzija.com.